Nedavno otkriveni dokumenti britanskog ministarstva vanjskih poslova, kao što je ovaj, govore o takvim masovnim ubijanjima u Jesenicama po jugoslavenskim partizanskim vojnicima, koji su prije toga opljačkali od svojih žrtava satove, prstenje i zlatne zube. U pisanju zakona bio je Gerald Draper. Gerald Draper je bio javni tužilac u mnogim sudskim procesima u vezi ratnih zločina, uključiv onaj u Ninbergu. Do 1989. kad je umro, bio je savjetnik britanske vlade u predmetu ratnih zločina i ratnih zločinaca. Također je bio profesor međunarodnog prava na Londonskom sveučilištu. Često je bio pozivan da govori na sveučilištu Tel Avivu, Izrael, i slovio je kao međunarodno priznati stručnjak za pitanja koja se tiču ratnih zločina. I would like to answer that in three levels. Assuming that at the time these incidents happened in the second half of May, perhaps later, of 1945, da je Hrvatska bila država u punom smislu, Titova vlast, koja je hladnokrvno strijeljala i ubijala Hrvate, mogla bi biti optužena za djela koja mi zovemo ratnim zločinima. Budući da nije bilo tako i da je Hrvatska već poodavno izgubila posljednje tragove državnosti i odgovarajuće organizacije, kao zaračena strana, onda bi se nedvojbeno moglo Tita opteretiti sa zločinom protiv čovječanstva. Jer taj se zločin odnosi na sve žiteljstvo koje je rat pogodio. A radilo se o žiteljima toga specifičnog naroda i oni su bili pogonjeni ratom. Kako ste se tada osjećali, znajući da će ti ljudi, žene i djeca biti ubijeni? To su bile moje zapovjedi. Vi ste samo dobili zapovjed i u tome je čitava stvar. Točno, upravo tako. Vlast je vlast. Zapovjedi su zapovjedi. Nisam ništa uzimao k srcu. Prema priručnicima o vojničkom zakonu, u pisanju koji sam ja sudjelovao u ovoj zemlji, gledajući očima zakona, dužnost nije slijepo pokoravanje zapovjedima. Bilo bi strašno da je tako. Dužnost je vojnika da se pokorava onim zapovjedima svojih starješina koje su u skladu sa zakonom, a to je velika razlika. Tek dobili zapovjed. Bilo nas je stid zbog toga. Jesu li vam vaše starješine ikada saopćili razlog za vraćanje tih ljudi? Bili smo zasramljeni. Još uvijek smo. Velika vam hvala što ste mi omogućili ovaj intervju. Uistinu zahvaljujem. Stid nas je zbog toga. U redu, hvala. Stid nas je zbog jedne stvari. Da nismo imali hrabrosti kazati idete k vragu. O Isuse Kriste,